zapravo strnika, nije ledina, odnosno strnište, ali je pokošena već neka tjetelna ovdje. Oranje dubina je nekih 20 cm, što je za našu zemlju duboko, budući da je tu još za nekih još 5 cm već. Šta znam kako to nazvati. Pijesak, šljunak. Plug, eto, gore dok je bio malo je bolje čistio, ovdje je već strana, to snage to je pa već gubi pođubreno jutros. Klip ste vjerovatno mogli vidjeti. Đubrijenje, ove njive. Sada ne vidi da je njom tablica